uzbudljiva treća nogometna liga skupine Zapad donijela nam je ovog vikenda čak 33 pogotka uz tek dvije pobjede gostiju i jedan remi. Rovinj je na zahtjevnom gostovanju u Kostreni upisao bod uz po jedan gol na svakoj strani, dok se Uljanik vratio pobjedama protiv susjeda iz Medulina, završilo je 4-0. Još jedan međusobni susret istarskih predstavnika vidjeli smo u glavnom gradu Istre, dobro raspoloženi labinski Rudari upisali su visoku pobjedu od 1:6 nad Pazinkom. Buje su u Hreljinu išli na pobjedu, no na kraju završilo 3-3, čime su ekipe podijelile bodove. Od ostalih dvoboja, Neha je pobjedio Vinodol 3-1, Cres je bio uspješniji iz 2-1 od Halubjana, dok je Kraljevica na gostovanju u Crikvenici slavila s 3:4. Uljanik je ponovno povećao prednost nad drugoplasiranim Rovinjom i sada bježi 3 boda. Na trećoj je poziciji Senjski Nehaj sa 19 bodova, isto koliko ima i Vinodol na četvrtoj poziciji. Cres je peta momčad prvenstva sa 16 bodova, a slijede Pomorac i Pazinka sa 14 bodova. Kraljevica ima 12 bodova, Halubjan 11, dok su 10 skupili naprijed iz Hreljina te Buje. Rudari se polako dižu sa dna tablice, pa sada imaju 9 bodova, pretposljednji je Medulin, dok je zadnja Crikvenica sa 6 bodova. Na vrhu liste strijelaca dva igrača, to su sa 7 pogodaka Matković iz Pomorca te Tomac iz Senjskog Nehaja. 6 golova zabili su Buršić iz Vinodola, Dedić iz Halubjana, Juričić iz Rudara te Simeunović iz Uljanika. 5 zgoditaka na trećem mjestu zabila su 4 igrača. Iduće 11. kolo treće nogometne lige Zapad otvaramo utakmicom Buja i Pomorca. Rudari će pak puni samopouzdanja dočekati posljednju momčad prvenstva iz Crkvenice, a istarski derbi očekuje nas u Medulinu, gostuje momčad Saše Lukmana iz Pazina. Lider iz Pule odlazi na gostovanje u Viškovo kod Halubjana, dok će rovinjski Kanarinci na svojoj Valbruni ugostiti Senjski Nehaj, koji je na poziciji ispod, pa ova utakmica s pravom uzima titulu derbija kola. Od dvoboja u susjednoj županiji, Kraljevica igra protiv Naprijed, dok će Vinodol na svom terenu igrati protiv Cresa. 10. kolo treće nogometne lige Zapad donijelo je istarski derbi između Uljanika i susjeda Medulina. SRC Veruda tako je ugostila dva odlična istarska kluba, a favorit je svakako bio domaćin, ne samo zbog činjenice da drži prvo mjesto na tablici, već i zato što je slavio posljednja 4 međusobna dvoboja. Utakmicu su bolje otvorili brodograditelji, privremeni kapetan Batelić do povratka Jokića odlučio se za dalekometni pokušaj koji je završio tik uz vratnicu Medulina. Odmah iz kornera domaćin je mogao preko Erika Macana Stanića zabiti pogodak, no sjajnu obranu upisujemo Laganisu. Kada ne može iz kornera, možda može i slobodnog udarca. Naravno da može, kaže Benjamin Pajković za jedan od najljepših golova kola. Na tome se nije stalo, nastavili su brodograditelji stiskati, pa nakon kratke kombinatorike do pogotka može ponovno Pajković, udarac završava u gol autu. A onda je još jedan prekid rezultirao zgoditkom u mrežu gostiju. Ivan Giljanović najviši u skoku za povećanje vodstva, 2-0 rezultat je s kojim se otišlo na odmor. Drugi dio domaći nastavlja s prilikama, lijepi solo prodor kapetana Batelića, loptu bez poteškoća hvata Laganis. Brodograditelji su u 55. minuti uposlili i Simeunovića, čiji udorac sa 16 metara ipak završava iznad prečke. No, zato se isti igrač odmah iskupio u 61. minuti. Glavaš je uputio jednu loptu prema vratima Medulina, obrana loše reagira, a koliko mu malo prostora treba pokazuje plavo-bijela jedanaestica. Kada ne zabija, Simeunović često bude u prilici da asistira. Pogledajte samo ovu loptu u for glavom za Krasničija, kojem udarac brani dobro postavljeni Laganis. Simeunović je do pogotka mogao i u 75. minuti, kada se lijepo oslobađa svojih branića i upućuje udarac desnom nogom, koji još jednom završava iznad gola. Konačnih Uljanik 4, Medulin 0 postavlja u 81. minuti Dominik Žgomba prekrasnim prizemnim udarcem uz drugu stativu. U
Uljanik se tako vratio pobjedama pa i dalje drži vrh prvenstvene tablice. Nastavak pozitivnog niza, ekipa Saše Kolića tražit će u idućem kolu protiv Halubjana, dok će Medulinci na svom terenu ugostiti momčad Saše Lukmana iz Pazina. Susret Pazinke i Rudara u sklopu 10. kola treće nogometne lige Zapad pobudio je puno pažnje jer se svakako radi o dva kvalitetna istarska kluba. Domaćin se počeo dizati igra sve bolje, a dokaz tome je zadnji poraz još u četvrtom kolu. No isto vrijedi i za Rudare, koji su u prošlom kolu na svom terenu svladali lidera iz Pule i tako mu nanijeli prvi ovosezonski poraz. Nakon uvodnih 8 minuta ispitivanja snaga, Stepčić je dodao odličnu loptu za Olivieru, koji prebacuje Mendikovića, a u naletu glavom pogodak postiže Salihović. Blizu novom pogotku bili smo samo nekoliko minuta kasnije, nakon prodora po desnoj strani Juričić šalje prizemnu loptu pored stative. Pazinka je potom zaprijetila udarcem i 16-terca, siguran je Blažina. I onda novi pogodak, Juričić je svakako jedan od najljepših. Prelako prolazi bez prekršaja prvo jednog, pa potom i drugog igrača i zabija za 2-0. Selimo na desnu stranu, ubacivanje plavih, a Blažina fantastičnom reakcijom skida loptu s glave domaćeg napadača. Smanjiti rezultatsku prednost igrači Roberta Bizjaka mogli su nakon pola sata igre, lak je to plijen za Blažinu. A kada ne iskoristite svoje prilike, stigne kazna, prolazak po desnoj strani i dodavanje za Juričića koji zabija svoj drugi pogodak. 4 minute kasnije, domaćin smanjuje rezultatski minus savršenim udarcem Donija Tankovića. Blizu pogodka bio je i Michael Prenc, no nedostajalo je ipak malo preciznosti u ovom pokušaju. Isti igrač lijepo je prošao u idućem napadu, Blažina pravovremeno istrčava i spašava svoj gol. Drugi dio bolje otvara domaćin, dodavanje s kornera za Iveca koji tuče iznad gola. I onda novi pogodak. Oliveira je odlično utrčao i iskoristio izlazak Mendikovića s gola za 1-4. Velika prilika bila je za Pazinku samo nekoliko minuta kasnije, no dojam je da je falilo koncentracije u ovom pokušaju. Uslijedila je potom i prilika Iveca s ruba kaznenog prostora u desni kut, a Blažina paradom brani ovaj pokušaj. Selimo još jednom na desnu polovicu, Juričić za Načinovića, a ovaj za Salihovića koji atraktivno pokušava slati Mendikovića. I onda jedan od najljepših golova kola. Starosjedioc treće nogometne lige Zapad, Valentino Stepčić, primio je loptu na 20 metara od gola i neobranjivo pogodio gornji desni kut gola. Pazinka nije prestala napadati, još jednom je Vetac bio u prilici, ali i ovog puta Blažina sigurno brani gol. Konačnih Pazinka 1, Rudar 6 postavio u 79. minuti susreta Oliveira svojim drugim pogotkom nakon što je pušten potpuno sam na drugoj stativi. Do kraja susreta vidjeli smo još i ovu priliku Bilića koji s ruba peterca pogađa stativu. Rudar je tako u posljednjih 7 susreta sa Pazinkom upisao tek jedan poraz, pa je ovom pobjedom nastavio pozitivan niz međusobnih susreta. Ovog vikenda Rudar će igrati protiv Crikvenice, dok će Pazinka otići na još jedan istarski derbi protiv Medulina. Nakon prošlotjedne uspješnice Buja u utakmici protiv Kraljevice, na red je došao susret u Hreljinu protiv ekipe Naprijed. Radi se o taktički vrlo dobro posloženoj momčadi, koja je protiv Buja u prošlih 5 odigranih susreta slavila 3 puta i to svaki put na svom terenu, stoga je kod nogometaša iz Istarske županije bilo potrebno uložiti dodatan oprez. Odmah od samog starta obje su momčadi krenuli po bodove, pa tako već u 7. minuti vidimo 2 gola. Prvo je nespretnim autogolom Masima Krizmanića poveo domaćin. Da bi gotovo odmah nakon izvođenja sa centra poentirao i Matija Kalizan nakon odličnog dodavanja u prostor. Osam minuta kasnije, gosti ponovno prijete, tražio se još jednom Kalizan koji odmah tuče i pogađa stativu, ostaje 1-1. Do kraja poluvremena, bijelo-plavi su zaprijetili 2 puta. Ubacivanje iz slobodnog udarca, a napadač domaćih ne snalazi se ponajbolje i loptu šalje u gol-out.
da bismo nakon pola sata igre vidjeli i dalekometni pokušaj koji još jednom ne pogađa okvir gola. Nastavak drugog dijela utakmice još jednom je bolje otvorio domaćin, dok su svi očekivali ubačaj nogometaš naprijed ukušao je svoju sreću izranim udarcem, Mandalenić hvata loptu. Buježi su potom preuzeli inicijativu i krenuli napadati. U 54. minuti ugroziti gol Hermana naumio je Bojić, a lopta je nekog ukrznula u bloku i završila u korneru. Upravo iz tog kornera stvorila se prilika za goste, a udarac glavom prebacuje loptu preko prečke. Gol je sve više mirisao u zraku, a mi još jednom vidimo pokušaj glavom, no Herman niti ovog puta nema posla na golu. Ali je zato Massimo Krizmanić lijepo pogodio u 64. minuti pod prečku s 19 metara od gola. Doista se rijetko na jednoj utakmici viđaju dva autogola, no i to smo vidjeli u ovoj utakmici. Tragičar je ovog puta bio Aleksandar Maslić. No, gosti se unatoč tome nisu predali, pa pišemo novi pogodak Šoškića u 88. minuti, koji je najprije primio loptu glavom, a potom se i bolje snašao od obrane naprijeda. Zadnji gol na utakmici, a ujedno izjednačujući, zabio je pred kraj susreta David Zeko, koji je u igru ušao u 69. minuti, nakon što je lopta neshvatljivo prešla cijeli teren i pola obrane gostiju. Ovo je prvi njihov međusobni remi u posljednjih 7 utakmica, a sudeći po reakcijama na kraju dvoboja, nitko nije pretjerano zadovoljan ovim ishodom. U idućem kolu Buježi na svom terenu igraju protiv Pomorca, dok će momčad naprijed otići na gostovanje u Krljevicu. Deseto kolo četvrte nogometne lige skupine Rijeka bilo je za istarske predstavnike vrlo uspješno. Upisali smo tako sve pobjede osim remija Fontane. Žmin je na svom terenu lako pobjedio Lovran sa 3-0, dok je na Olivi domaća Mladost iz Fažane slavila protiv gostiju iz Gospića sa 2:1. U derbiju kola Fontana i Omišalj odigrali su 3-3 i tako podijelili bodove, dok su se Banjole također lako obračunale sa Dragom, završile 3-0. Još jedan derbi kola odigran je u Magu, gdje je istoimeni domaćin slavio protiv Lokomotive sa 2-0. Od ostalih dvoboja, Borac iz Bakra bio je uspješniji od Klane s 4-1, a Otočac i Novalja odigrali su neriješeno uz po 2 gola na svakoj strani. Omišalj je i dalje prva ekipa ovog prvenstva sa 26 bodova, dok se u Mag pobjedom protiv Lokomotive probio na drugo mjesto sa 21 bodom. Slijede Banjole uz bod manje, te Novalja i Lokomotiva sa 2 boda manje. Fontana je 6. ekipa prvenstva sa 18 bodova, dok je Otočac 7. uz 16 bodova. Borac, Dragu i Žminj dijeli samo 3 boda, Gospić je 11. sa 9 bodova, baš koliko ima i Klana na 12. mjestu. Posljednje dvije momčadi su Mladost iz Fažane i Lovran. Ahmad Čarbini iz Omišlja stigao je do 13 golova u sezoni, pa sada klupskom kolegi Pretenjači bježi za 2 gola. Ivan Pičuljan iz Lokomotive na trećoj poziciji sa 9 zgoditaka zabio je tako jedan više od Čačića iz Novalje. U idućem kolu istarske predstavnike očekuju teške utakmice. Tako će Umag nakon velike pobjede nad Lokomotivom ovo puta otići u daleku Novalju, dok će Banjole također na put u obližnji Omišalj. Fontana puna samopouzdanja odlazi u Gospić, Mladost će po nove bodove u Lovran, dok će Žminj na gostovanje protiv Klane. U Rijeci će igrati Lokomotiva protiv Borca iz Bakra, dok će Otočac na gostovanje protiv Drage. Ako ste mislili da ste sve vidjeli i da je pobjeda Fontane u prošlom kolu u zadnjim sekundama slučajna, dobro pogledajte ovaj izvještaj. 6 golova, 2 jedanaesterca, 6 žutih kartona i 1 crveni. Tako se u nekoliko rečenica može skraćeno opisati gostovanje Omišlja u Fontani pred 500 gledatelja uživo i pred malim ekranima. Već na samom startu utakmice, domaći su se navijači šokirali da je Sandi Orbanić sudio penal za goste, no ruku na srce pregodom snimke doista je i bio. Takvu priliku ne propušta realizirati najbolji strijelac lige, Ahmed Čarbini, na vrlo efektan način iz koraka. Crveni su se uskoro pribrali i napali preko Vlizla, koji se odlučio za dalekometni pokušaj, uz manje poteškoće Vučkov ipak brani nezgodan udarac.
Priliku za izjednačenje imala je Fontana nakon brzo izvedenog auta i okomitog prolaska Žulića, no Vučkov je još jednom koncentriran. I onda novi pogodak u mreži domaćina. Savršeno odigrana lopta na Matiju Brdara, kojem udarac brani Milo Kani, ali lopta se u konačnici ipak odbija u gol za 0:2. Fontana nije posustajala, već u idućem napadu nova izgledna prilika preko Peteha, udarac prolazi u samu vratnicu, iako je dojam da je možda trebao proigrati Vlizla na lijevoj strani. A to je tek bila uvertira za odličnu akciju koja je usjedljela. Lopta za Žulića, Peteh daje u prostor, a ranije spomenuti igrač sjajno zabija u drugi kut za 2:1. Bijeli su nastavili stvarati šanse, a jednu takvu vidimo 5 minuta kasnije preko kapetana Šerbinija, no nedostajalo je ipak koncentracije u ovom pokušaju. Minutu kasnije, Omišalj je još jednom mogao zatresti mrežu preko istog igrača, no Milo Kani fantastičnom reakcijom sprječava novi zgoditak. Ipak, pred kraj prvog poluvremena vidjeli smo jednu od najljepših akcija na utakmici. Ana spušta kroz noge za brata Ahmada, koji odmah šalje povratnu u prostor za rezultat 1:3. Do poluvremena su gosti mogli povećati prednost, ali Milo Kani pokazuje o kakvom se talentiranom golmanu radi i bit će pravi izazov zadržati ga u idućem prijelaznom roku. I onda trenutak koji bi mnogim trenerima prelomio utakmicu, ali ne i Vjekoslavu Dorčiću. Ciglar nakon neopreznog starta dobiva drugi žuti karton i prvih 45 minuta završava se s 2 gola minusa i jednim igračem manje na terenu. Drugi dio Dorčić šalje neku novu preporođenu momčad na teren. Terlović je pretrčao 20 metara s 2 igrača na leđima i uputio udarac koji završava pored gola. Odmah i u idućem napadu okušao se Vlizlo, koji si je ipak malo prejako gurnuo loptu u prostor, zbog čega je olakšao Vučkovu na vratima Omišlja. Selimo na lijevu polovicu terena, prekid za bijele, Vukelić najviši u skoku, odlično puca, no Milo Kani još bolje brani. Omišalj je do gola mogao i nekoliko minuta kasnije, no solo prodor ipak završava udarcem preko gola. Novi zgoditak vidjeli smo u 67. minuti, Vlizlo je izveo slobodni, lopta je pogodila nekog u živom zidu u ruku, Orbanić sudi penal. Takvu priliku koristi napadač Fontane Robert Vlizlo i smanjuje na 3:2. Točku na i u ovoj utakmici mogli su gosti postaviti nakon udarca glavom, a lopta ipak nije pogodila okvir gola. Napadi Fontane sve su više izgledali ugrožavajuće za Omišljalj, a jedan takav Vlizlo nije uspio iskoristiti blizine kada pogađa prečku. Igrala se tada 93. minuta susreta. I onda ključni trenutak cijelog dvoboja. Duboko u sudačkoj nadoknadi Emanuel Šegon vidi na drugoj stativi samog Vladiškovića koji puca, pogađa gostujućeg igrača koji loptu gura u gol za konačnih 3:3. Bilo je to sve od ovog dvoboja, veliki bod Fontane koja će u idućem kolu igrati protiv Gospića, dok će Omišalj na svom terenu dočekati još jednog istarskog predstavnika NK Banjole. Na Prematinku su u sklopu 10. kola stigli nogometaši Drage. Gostujući klub potpuno je rasterećen ušao u ovu utakmicu, znajući da je domaćin favorit koji će na sve moguće načine pokušati doći do 3 boda i nastaviti tako trku za sami vrh prvenstvene tablice. To se u konačnici i dogodilo, Banjole su od samog početka kontrolirale utakmicu. A mi ćemo izvještaj odmah otvoriti pogotkom. Jedno ubacivanje na lijevu stranu, Salihović savršeno prima i dodaje za Lukezija, koji probija 2 igrača gostiju za veliko slavlje na domaćoj klupi. Domaćin je 6 minuta kasnije zaprijetio preko Hajrlahovića, no Milić, ovog puta siguran, ostaje 1:0. Sličnu situaciju vidjeli smo i nakon pola sata igre. Hrelja nabacuje Hajrlahoviću koji puca glavom, no niti ovog puta nije to ozbiljno ugrozilo Milića. Spornu situaciju vidjeli smo u 38. minuti, bivši igrač Rudara, Toni Rudan, ukrao je jednu loptu na polovici i sjurio se prema golu Banjola, te pao u 16-tercu.
Tražio se ovdje 11 terac, no igra se u konačnici ipak nastavila dalje. Stefan Antanasković jedan je od ponajboljih igrača Banjole ove sezone, a njegovu viziju i pregled igre vidimo i u ovoj situaciji. Malo je nedostajalo za jedan od ljepših golova sezone. Drugo poluvrijeme otvaramo šansom Drage, prošao je Frolja i uputi udarac, Rešidović siguran. Banjole su preko Antanaskovića mogli do pogotka i u 51. minuti, dugo je tu varao svoje braniće i na kraju pucao, no ravno u Milića. Akciju vrijednu svake pohvale vidjeli smo u 71. minuti. Salihovićeva lopta s očima za Hajruahovića, koji se okreće i sjajno pogađa suprotni kut za 2-0. Konačnih Banjole 3, Draga 0, postavio je 2 minute kasnije Andreja Bičak, nakon što je u priliku ušao uslijed greške gostujuće obrane. Neobranjivo, visoko, nemoćan je bio Milić na vratima Drage. Bila je to 6. pobjeda Banjola u ovoj sezoni, što im je donijelo 3. mjesto. Hoće li doći do 7. troboda, vidjet ćemo u idućem kolu protiv lidera iz Omišlja. S druge strane, Draga će nakon ovog poraza na svom terenu dočekati Otočac. Mnogi su na društvenim mrežama izrazili nezadovoljstvo igrom Umaga od 6. do 8. kola, kada su upisali 3 poraza u nizu. No, Umag je momčad koja potegne najviše kada je najpotrebnije, to smo vidjeli u prošlom kolu protiv Borca, a to smo pogotovo vidjeli u ovom kolu protiv, po mnogima, favorizirane momčadi Lokomotive. Susret su bolje otvorili gosti, koji u 14. minuti prijete preko Dukađina, no udarac nije ozbiljno ugrozio Bogličev gol. 5 minuta kasnije ponovno su bijelo-crni u prilici, prolazak po desnoj strani, a potom udarac iz iste pozicije, ovog puta nisko, no nema pogotka. Umag je vrlo blizu pogotku bio nakon pola sata igre, udarac napadača domaćih iz neposredne blizine brani Marko Perić. Nova prilika uslijedila je nakon 6 minuta igre, Perić uz malo poteškoća ipak hvata loptu nakon dalekometnog pokušaja. Do kraja poluvremena upisali smo još i ovu šansu gostiju, nakon što je Pičuljan loptu lijepo spustio, a u nastavku akcije kasnije Šabanov ne uspijeva matirati Boglića. Drugi dio Umag puno ofenzivniji, a upravo zbog toga Marko Podunavac postiže pogodak nakon odlične lopte u for. Gosti su potom krenuli u napad, pa vežu 2 prilike. Ubacivanje iz kraćenog kornera, gosti ne uspijevaju pogoditi glavom, a sreće nije bilo niti nakon greške domaće obrane, Boglić još jednom na pravom mjestu. Zanimljivu smo situaciju vidjeli i u 80. minuti, Umag nije uspio u ovoj prilici postići gol nakon istrčavanja Perića zvrati u Lokomotive. Igrači Bruna Lautara mogli su izjednačiti u 85. nakon ubacivanja Fuštara, no udarac glavom završio je iznad prečke. Konačnih Umag 2, Lokomotiva 0 pred kraj susreta postavio je Luka Čavarović. Igrači domaće momčadi tako su odlično iskoristili višak igrača na polovici gostiju. Ovom pobjedom Umag je skočio na 2. mjesto, pa će u idućem kolu protiv Novalje loviti nova 3 boda. S druge strane, Lokomotiva će u derbiju Primorsko-goranske županije ugostiti momčad Borca iz Bakra. U sklopu 10. kola Žmin je na svom terenu dočekao posljednju momčad prvenstva iz Lovrana i na papiru nominalno bio favorit. Domaći su navijači ovu utakmicu čekali kao izlaz iz negativnog niza od 3 poraza zaredom i zasluženo dočekali jer je Žmin od samog početka nametnuo ritam koje gosti nisu mogli pratiti. Već na samom početku, Alen Damjanić našao se u prilici nakon ispucavanja lopte na polovicu žutih, a u nastavku akcije zatresla se stativa. Uslijedila je šansa i slobodnog udarca, ponajbolji igrač ove sezone Marko Lepinjica gađao je prvi kut preko živog zida, Matija Torbarina hvata loptu i čuva svoj gol. 6 minuta kasnije, dvostruka šansa za plavo-crne. Lijepo proigravanje u prostor za Sanija Burića, kojem Torbarina iz blizine brani udarac, pa potom još jednom nakon pokušaja glavom. No, nakon pola sata opsade lovranskog gola, napokon je došlo vrijeme i za zgoditak. Alen Damjanić iskoristio savršenu loptu kapetana Marića i zabio za 1-0. Tri minute se igralo mirno, a potom su gledatelji još jednom zagrijali dlanove.
Ovog je puta krivac za to Marin Križanac, a sa rezultatom 2-0 se i otišlo na pauzu. Lepinjica je još jednom bio u prilici u 57. minuti susreta nakon lijepe kombinacije. Tražio se ovdje pogodak kroz noge golmanu, spreman je Torbarina. Trostruku šansu domaćin je imao u 76. minuti, najprije tukao Krnjus, pa potom i Damjanić, a do gola nije uspio doći niti Križanac. No, zato je u tom naumu uspio Marko Lepinjica minutu kasnije, kada je postavio konačnik Žmin 3, Lovran 0, udarcem kojim je probio tri igrača i samo golmana. Žmin će tako s 10. mjesta na tablici iduće kolo otputovati na susret protiv 12. plasirane Klane, dok će Lovran igrati protiv još jednog istarskog predstavnika, dolaze mladostaši iz Fažane. Okruglo 10. kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja donijelo je po jedan remi i jednu pobjedu gostiju, dok su sve ostale utakmice išle na stranu domaćina. Zanimljivo je istaknuti da su sve pobjede domaćina ostvarene na način da gost nije zabio niti jedan pogodak. Tako je poker golova završio na Tivoliju, gdje je stradao Rabac, a Iskra je u Vinežu pobjedila Mladost iz Rovinjskog Sela sa 2-0. Isti rezultat završio je i na Fortinu, domaći Štinjan u derbiju kola pobjedio je goste iz Dajle. 2-0 također je konačan ishod utakmice u Vodnjanu, Smoljanci Sloboda upisali su poraz na teškom gostovanju. Lider Istra iz Pule i Vrsar odigrali su jedini remi u ovom kolu i to bez golova, a te sreće nije bio Montić koji je na gostovanju u Ližnjanu stradao sa 7-0. Konačno, jedina gostujuća pobjeda ostvarena je od Marčane u Dumbrovi kod Potpična, završilo 1-5. Remijem protiv Vrsara Istra iz Pule prepustila je vrh tablice Ližnjanu koji je slavio s visokih 7-0 protiv Fenjeraša Montića. Ova dva kluba sada drže vrh sa 21 bodom, a imaju dva više od Štinjana na trećem, Dajle na četvrtom, te Istre na petom mjestu. Na šestoj poziciji Marčana sa 17 bodova, isto koliko na poziciji ispod ima i Vodnjan. 16 bodova skupili su Smoljanci Sloboda i Vrsar, dok se Mladost s 3 boda manje nalazi na 10. mjestu. Veli vrh je 11. momčad prvenstva, Potpičan 12. dok je Rabac pretposljednja momčad prvenstva. Montić je na zadnjem mjestu s bodom minusa u dosadašnjem dijelu prvenstva. Trešnjić je zabio Dajli pa je stigao do 12. pogotka u prvenstvu. No nešto će se ipak pitati i Birkića iz Marčane, Kontošića i Uroševića iz Ližnjana, te Sića iz Vodnjana koji na kontu imaju 7 pogodaka. Skupina od 3 nogometaša nalazi se na trećem mjestu sa golom manje. Iduće 11. kolo najvišeg ranga županijskog natjecanja igra se ovog vikenda, a otvaramo ga susretom Marčane i Velog Vrha. Fenjeraš iz Montića će u Grabrima dočekati Potpičan, dok se derbi kola igra na Fortinu između drugoplasirane Istre i lidera iz Ližnjana. Zanimljivo će biti i u Savičenti, kod tamošnjih Smoljanci Sloboda dolazi Vrsar, a ova dva kluba dijele 16 bodova na tablici. U Dajlu putuju nogometaši Vodnjana koji će upišu li 3 boda preskočiti upravo Dajlu na tablici. Treće plasirani Štinjan bit će favorit protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela, a isto možemo reći i za Iskru koja dolazi u Rabac. Potpičan je na svojoj Dumbrovi ugostio momčad Marčane. Domaćin ove sezone nažalost ne pruža onu kvalitetu nogometa na koju smo navikli, no tračak nade pružen je u prošlom kolu kada je upravo na ovom terenu pala momčad Velog Vrha. Ipak, u goste je ovog puta stigla ekipa Marčane s tek jednim porazom u prvenstvu. Utakmica je otvorena pogodkom. Birkić nastavlja svoju odličnu sezonu, u 4. minuti sjajno prošao 2 igrača i pucao, a gol nažalost nije snimljen u cijelosti. Samo 3 minute kasnije pišemo novi zgoditak istog igrača koji u konačnici poništen zbog prekršaja u napadu. Prošlogodišnji najbolji strijelac lige Andrija Šnur zaprijetio je u 2 navrata. Prvo je u 21. minuti pucao s 20 metara, dojam je da je ipak trebalo dodati lijevo za svog napadača, a potom je iz gotovo iste pozicije nakon pola sata igre tukao i slobodnog udarca, Brani Aničić. Prva ozbiljna šansa za domaće igrače upisana u 39. minuti, tukao je Cijelić iz kosa, Pletihos hvata loptu. To je bio samo nagovještaj za 5 minuta kasnije, kada je isti igrač lijepo prošao po desnoj strani i fantastično plasirao loptu u drugi kut za 1-1.
Drugi dio utakmice bolje otvoren od strane domaćina. Još jednom se ukazao Mateo Celić, ali lopta završava iznad prečke. Dvije minute kasnije i Šnur je zaprijetio slobodnog udarca, a još se jednom ukazao Andrej Aničić. Međutim, spomenuti vratar ništa nije mogao u 57. minuti kada gosti postižu gol za 1:2. Strelac je bio Antonio Šterpin, gol, nažalost, još jednom nismo vidjeli u cijelosti. Ali smo zato vidjeli drugi gol Birkića u 78. minuti, koji neodoljivo podsjeća na onaj kojeg je hrvatska reprezentacija primala od strane Turske u Osijeku. Pletiku se skucava, Šnur spušta, Birkić zabija. Na 1:4 povećava u 85. minuti Radulović udarcem u prvi kut. Pohvale svakako ovdje idu Šterpinu za odličnu loptu između zadnje linije potpična. A gledatelji su mogli vidjeti i hat-trick na ovom susretu. Birkić je tako po treći put matirao Aničića i postavio konačan rezultat ovim sjajnim udarcem. Potpičan je tako upisao 7. poraz u prvenstvu, a u idućem će kolu otputovati u Grabre protiv tamošnjeg Muntića. S druge strane, Marčana se okreće susretu na svom terenu, dolazi ekipa Velog Vrha. Favorizirana momčad Ližnjana na svojoj je šaraj dočekala posljednju ekipu prvenstva iz Muntića, koja u ovoj sezoni još uvijek nije upisala bodove. Upravo na ovom terenu Ližnjan igra najbolji nogomet u prvenstvu, pa je tako do ove utakmice upisao 5 pobjeda u isto toliko utakmica, u samo jedan primljeni gol te 17 zabijenih. A mi ćemo ovaj izvještaj otvoriti upravo s goditkom. Kontošić je iskoristio proboj po lijevoj strani terena i dočekao ubacivanje na glavu kojom je poentirao za 1:0. Prvi udarac u okvir gola gosti upisali smo u 23. minuti susreta. Petar Perković pokušao iznenaditi Percana pokušajem iz slobodnog udarca. U 35. minuti Ližnjan je ponovno na isti način došao do pogotka, duga lopta u 16-terac na Davora Licarda, koji iz blizine trese mrežu. Do kraja prvog poluvremena svoj drugi pogodak zabio Kontošić i tako odveo svoje suigrače na odmor s rezultatom 3:0. Drugi dio otvaramo još jednim zgoditkom, u strijelce se upisao Saša Urošević preciznim udarcem u prvi kut za 4:0. Spomenimo i kako su gosti uz rezultatski minus od 71. minute igrali i sa igračem manje, drugi žuti karton zaradio je Leo Pejić. A kao da to nije bilo dovoljno, pa su gosti napravili i prekršaj za 11-terac minutu kasnije, koji je izveo podosta ljutnje na klupi Muntića. Nikola Radović bio je precizan i povećao na 5:0 pored nemoćnog Crljenice. Dvije minute kasnije, Toni Bilobrk, koji je ušao na poluvremenu, zabio je još jedan zgoditak nakon školski odigranog otvaranja iz faze obrane. Konačnih 7:0 djelo je Nikole Radovića pred kraj susreta, nakon što se potpuno sam našao na drugoj stativi. Ližnjan se ovom pobjedom probio na lidersku poziciju, s koje će u idućem kolu igrati derbi kola protiv Istre iz Pule. Muntić i dalje čeka prve bodove u prvenstvu, a prilika za to bit će u dvoboju protiv Potpična. Ni entuzijasti najavili preporod Iskre kada ju je preuzeo Fatos Hođa i nisu bili daleko od toga. Ove sezone spomenuti klub igra vrlo lijepi nogomet, a to se očituje i u visokom 5. mjestu na tablici u samo 2 boda zaostatka za vodećom momčadi. Mladost je s druge strane također tvrda momčad i s pravom se očekivala zanimljiva utakmica. A dvoboj ćemo odmah otvoriti pogotkom u 3. minuti. Nino Lazarić odlično se snašao nakon dodavanja Alića sa lijeve strane i tako matirao Arnoša na vratima mladosti. Igralo se potom vrlo mirno kada je u 21. minuti strijelac pogotka ponovno zaprijetio dalekometnim pokušajem, Arnoš ovog puta siguran. Prvi udarac u okvir gola od strane gostiju čekali smo 20 minuta igre, pokušao je Gjurkinovski zabiti iz slobodnog udarca, no lak je topljen za Todorovića. Do pogotka je mogao i kastrati 5 minuta kasnije, ali fantastično reagira obrana Iskre i s rezultatom 1:0 se odlazi na odmor. Utakmicu u drugom dijelu definitivno prelomio pogodak Alića u 67. minuti, koji je uz asistenciju upisao i pogodak vrijedan divljenja. Do kraja utakmice upisali smo još 3 prilike domaćina u istom napadu. 1:1 brani Arnoš, pa onda udarac i stativa Alića, da bi akciju završio Malkić glavom preko gola. To je bilo sve od ovog dvoboja, 6. pobjeda Iskre ove sezone, a nastavak niza tražit će iduće kolo na gostovanju u Rapcu.
Mladost će pak nakon ovog poraza na svom terenu dočekati još jednog jakog protivnika, Momčad Štinjana. Deveto kolo dalo je odgovor na pitanje što može Vodnjan i koliko su opasni igrači Zorana Peruška kada su pobijedili tadašnjeg lidera na Fortinu, no dalo je i odgovor što znači savršena taktička priprema sa Vincentina u utakmici protiv sjajne Momčadi Štinjana. Upravo zbog toga utakmica Vodnjana i Smoljanci Sloboda izazvala je podosta pažnje, a gledatelji zasigurno nisu kući otišli nezadovoljni. Uvodnih 8 minuta šahovskog ispitivanja snaga prekinuto je jednom greškom gostujuće obrane koja je proslijedila loptu za Mošnju, a ovaj lijepo pogodio pored Tomišića za 1-0. Smoljanci su potom krenuli u napad, pa 5 minuta kasnije pišemo prvu priliku, dodavanje za Matiju Mišana koji je pokušao gurnuti loptu pored Čaje, no spomenuti vratar siguran. Odmah u idućem napadu svoju je sreću okušao Ivančić dalekometnim pokušajem, no nije to bilo osobito precizno. Uslijedila je polu kontra Vodnjanaca preko Kruškića i Sića, a ovaj potonji u nastavku gađa danji kut i pogađa stativu. I onda trenutak za kojim će gosti zasigurno žaliti. Ivančić puca i pogađa ljevara u ruku, Josip Budimir sudi opravdan 11-terac. Odgovornost je preuzeo Matija Mišan, no Čajo piše vrijednu obranu. Do kraja susreta gosti su zaprijetili još u dva navrata. Prvo ubacivanje Banovića nije na najbolji način iskoristio Prodanović, da bi onda Čajo vršcima prstiju skinuo pokušaj Matije Mišana. Tražio se ovdje i prekršaj za novi penal, no Budimir pokazuje da se igra nastavlja. Drugi dio ćemo odmah otvoriti novim zgoditkom, kojim je zapečaćena sudbina pobjednika u ovom dvoboju. Precizan je u proboju bio Sić. Priliku za ublažiti poraz gosti su imali pred kraj utakmice i slobodnog udarca, Čajo brani i to je bilo sve od ovog dvoboja. Treća pobjeda u nizu za Vodnjance, a puni samopouzdanja igrat će iduće kolo još jedan težak susret u Dajli kod istoimenog domaćina. S druge strane, sa Vicentine čeka dvoboj na njihovom terenu protiv raspoložene Momčadi Vrsara. Stigli smo i do drugog ranga županijskog natjecanja u kojem smo vidjeli nešto skromniji broj golova, ukupno 23 u 6 odigranih utakmica. Prve tri utakmice završile su podjelom bodova, tako je Valdebek zabio Kašteliru Labincima 2 gola, a primio isto toliko. Slično je bilo i u Brtonigli, gdje je domaća Brtonigla Nova Vas remizirala s Valbandonom uz po jedan gol na svakoj strani. U Višnjanu je također završilo podjelom bodova, a niti istoimeni domaći niti Buzet nisu uspjeli postići pogodak. No zato je na domaćem terenu Slavio Peroj u atraktivnoj utakmici protiv Momjana završio je 4:3. Uspješan je bio i Kanfanar protiv Petrovije s 3:2, a isti rezultat završio je i u Taru, gdje je tamošnja Istra upisala 3 boda protiv Arne Peruški. Spomenimo i kako se utakmica Vižinade i Purisa odgodila za 3. prosinca kada će biti kompletirano ovo 10. kolo. Remijem u Višnjanu, Peroj se zbog pobjede protiv Momjana popeo na prvo mjesto tablice i sada ima 20 bodova, odnosno jedan više upravo od Višnjana. Na 3. je mjestu Kanfanar s 18 bodova, 4. su nogometaši Arne Peruški sa 17 bodova, dok je 5. Istra i Stara sa 16 bodova. Na 6. poziciji slijedi Petrovija koja ima bod više od Valbandona i Vižinade. Brtonigla Nova Vas na 9. poziciji, dok je Valdebek na 10. mjestu sa jednakim brojem bodova kao i Kašteliru Labinci. Posljednje tri momčadi su Buzet, Puris i Momjan. Perojski Vučetić upisao je do sada 13 pogodaka, te sada banku iz Višnjana i klubskom kolegi Kraljeviću bježi 4 gola. Na 3. mjestu Paolo Ritoša iz Vižinade sa 8 zgoditaka, te ima jedan više od Sandija Križmana iz Kanfanara. Ovog vikenda očekuje nas vrlo zanimljivo 11. kolo. Arne Peruški će na svom terenu ugostiti Valdebek, dok će derbi kola igrati Vukovi iz Petrovije kao 6. momčad prvenstva i Istra i Stara kao 5. momčad. U Vižinadu dolazi Kanfanar, dok će novopečeni lider put Svetog Petra u šumi kod tamošnjeg Purisa. 12. plasirani Buzet ugostit će posljednju momčad iz Momjana, a druga momčad prvenstva dolazi na zahtjevan dvoboj protiv Valbandona. Konačno, kolo zatvaramo najavom utakmice Kašteliru Labinci i Brtonigle Nova Vas.
Treći rang u skupini Sjever donio je ukupno 29 golova u svega 3 odigrane utakmice, a upisali smo 2 pobjede gostiju i 1 pobjedu domaćina. Grožnjan Opretalj, malo je reći, nije uspio parirati ekipi Novigrada. 11 igrača gostiju upisalo se u strijelce, s time da su 2 najbolja strijelca Ivan Prpić i Saša Kapuar zajedno zabili polovicu svih golova. Niti Moela nije imala snage poraziti Galeb. Anel Nesimi već je u 3. minuti otvorio susret s goditkom da bi do kraja zabio još jedan, a pridružili su se i Fabac i Alessio. Za goste je zabio Kozlović u 80. minuti. Derbi kola, ako je sudeći po rezultatu, odigran je u Livadama. Domaćin je u konačnici izgubio sa 1:2 od Marušići, iako je vodio golom Montera u 32. minuti. Do kraja susreta, uz pogotke Cupina i Mijatovića, gosti su uzeli 3 boda. Novigrad je korak bliže osvajanju naslova jesenskog prvaka, te sada ima 20 bodova u 8 odigranih utakmica. Ipak ne smije se otpisati Babići, koji su na 2. mjestu sa 15 bodova i utakmica manje. Također i Marušići mogu napraviti dobar rezultat, isto imaju 15 bodova, ali iz 8 utakmica. Galebi na 4. mjestu sa 12 bodova, baš koliko imaju Livade na poziciji ispod. Moela ima 1 pobjedu i 3 boda, te se nalazi na pretposljednjem mjestu, dok je Grožnjan Opretalj zadnja ekipa prvenstva. Prpić i Kapular iz Novigrada predvode ovu tablicu, koji zajedno imaju 22 pogotka. Na 3. mjestu Radin iz Babići sa 8 pogodaka, a slijedi Đurđević i Mijatović iz Marušići sa 6 golova. U idućem 10. kolu 3. nogometne lige skupine Sjever vidit ćemo susret Novigrada i Livada, domaćin je izraziti favorit, no nešto će se ipak pitati i goste. Derbi kola igra 4. plasirani Galeb, koji gostuje kod 3. plasiranih Marušići. Tko će uzeti pobjedu i nastaviti lov za liderom prvenstva, vidjet ćemo za vikend. Zaključno, Fenjeraš gostuje kod motiviranih Babića i nada se prvim bodovima u prvenstvu. Deveto kolo 3. ŽNL Jug otvorili su Plomin i Jedinstvo Omladinac. Verbanac je u 5. minuti pogodio za vodstvo Nedešćana, a u 33. Kešina poravnava na 1-1. Ipak napredak se odlazi s osjetom prednosti Nedešćana, jer je u 42. i 44. minuti 2 puta poentirao Benazić za 1-3. Novopečeni gologeter, inače iskusni veznjak Dejan Načinović, pogodio 63. za 1-4, a konačnih 2-4 postavlja Belošić. U Šišanu je bilo napeto, krenimo s time da je u 70. minuti domaći igrač Luka Bonaca dobio crveni karton zbog fizičkog napada na protivničkog igrača, a 10 minuta ranije pocrvenio je i predstavnik kluba Gordan Ukota. Inače, golovima Maura Kalčića Barbanci su do 35. minute poveli 0-2, a onda je u 64. nadu domaćinu donio Dario Jakovljević. Ipak minutu kasnije s bijele točke siguran je Mauro Frančula za konačnih 1-3. Iako je Galižana u 7. minuti povela pogotkom Benčića, lider iz Koromačna posložio svoje redove, te do poluvremena susreta poravno pogotkom Morisa Miskića iz kaznenog udarca. U nastavku se domaća momčad vrlo solidno držala do 70. minute, a tada je najprije Dušić doveo goste u vodstvo, koje je u 90. minuti za konačan trobot potvrdio Kurjaković. Na gradskom travnjaku u Raši dominantnu je predstavu pokazala Raša, koja je sa visokih 8-1 svladala goste iz Manja Dvorci. Cement i dalje ne posustaje, maksimalan učinak iz 8 odigranih utakmica uz tek 2 primljena gola. Na 2. je mjestu Raša, koja ima 16 bodova, dok je Barban 3. sa bodom više od Poleta. Jedinstvo Mladinac nalazi se na 5. poziciji sa 9 bodova, Plomin ima 7 bodova, dok su Manja Dvorci skupili 5 bodova i nalaze se na 7. poziciji. Posljednje 2 momčadi su Galižana sa 4, te Šišan sa 3 boda uz 1 utakmicu manje. Mateo Miljković iz Raše skupio 10 golova u dosadašnjem dijelu prvenstva i bježi klupskom kolegi Matulji za 3 pogotka. Benazić iz Jedinstva Omladinac i Mulavdić iz Raše 5 puta su tresli protivničke mreže. Sljedeće kolo 3. ranga županijskog natjecanja u skupini Jug otvaraju Šišan i Cement, odnosno zadnja i prva momčad prvenstva. U Galižanu kod pretposljednje ekipe natjecanja dolazi Jedinstvo Omladinac, dok će se u Plominu susreti istoimeni klub i gosti iz Manja Dvorci. Konačno, u Raši derbi dolazi Polet i Snašići.